Jednom davno, u šarenom svijetu punom mašte, živjelo je 10 simpatičnih stvorenja zvanih brojni prijatelji. Svaki od njih predstavljao je jedan broj od 1 do 10. Živjeli su zajedno u čarobnoj zemlji zvanoj Numerija. Broj 1 bio je samouvjeren i visok prijatelj. Uvijek je stajao naprijed, vodeći put za svoje prijatelje. Broj 2 bio je veseli prijatelj koji je volio dijeliti i spajati parove. Broj 3 bio je veseli prijatelj koji je volio skakutati i preskakivati. Kada bi se pojavio broj 3, zrak bi bio ispunjen smijehom. Broj 4 je prekrasan broj koji čak i mačkice vole. Koliko maca ima na broju 4, djeco? Idemo skupa prebrojati mace. 1, 2, 3, 4. Bravo! Nabrojali smo sve mace. Bravo, djeco! Broj 5 bio je znatiželjni prijatelj, uvijek željan istražiti i otkriti nove stvari. Baš kao i ovih krasnih 5 malih konjića, koji trče sretni oko broja 5. Broj 6 je veliki broj koji ima puno prijatelja. Vidite li 6 prijatelja oko crnog broja 6? Hajdemo skupa prebrojati sve kravice i ostale životinje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo! Lijepo smo to skupa brojali. Idemo mi dalje vidjeti kojih još lijepih i zanimljivih brojeva ima. Broj 7 bio je čarobni prijatelj koji je mogao letjeti i izvoditi nevjerojatne trikove na nebu. Zato što je bio okružen prijateljima, malim pilićima i velikim fokama, koji su mu dali krila da može letjeti. Broj 8 je prekrasan broj, okružen s 8 lijepih ovčica koje skaču preko broja 8. Broj 9 su voljele sve pčelice. Broj 9 je smiješan i čudan broj. Broj 9 je toliko veliki broj da su pčelice odlučile kućicu u broju 9 napraviti i dugo sretno u broju 9 spavati i igrati se. I konačno, broj 10 bio je mudar prijatelj koji je okupljao sve svoje prijatelje za posebna slavlja i radosno brojao. Zajedno, brojni prijatelji imali su mnoge avanture u Numeriji. I tako, u čarobnoj zemlji Numeriji, brojni prijatelji su nastavili širiti svoje znanje i ljubav prema brojevima, osiguravajući da svako dijete u njihovom svijetu razumije čaroliju brojanja od 1 do 10. Kraj.